Hej ti, da ti, da li znaš gdje su skrivene velike želje malih ljudi? Udobno se smjesti i zatvori oči, jer ću ti otkriti veliku tajnu malih ljudi. Negdje daleko, gdje sunce izlazi na prostrane livade, pune mirisnog cvijeća, živjela je djevojka po imenu Pepeljka. Njen svijet je bio prepun boja i prirodnih ljepota, ali unutar njenog doma vladala je tmina i hladnoća. Pepeljuga je živjela sa 2 polusestre, koje su, kao i njihova majka, bile okrutne i sebične. Njihova srca bila su ispunjena zavišću i ljubomorom, jer su osjećale Pepeljukinu dobrotu i čistu ljepotu, koja je bila poput sjajnog bisera u svijetu njihove unutrašnje ružnoće. Pepeljuga je od rođenja imala srce puno ljubavi, blagosti i nježnosti. No, te osobine njena maćeha i sestre su prezirale. Njihova ljubomora postajala je sve jača s vremenom, a svaki njen osmijeh, svaki njen ljubazan pogled ili blaga riječ samo su ih dodatno iritirale. Maćeha, najgora od svih, nije mogla podnijeti da u istoj kući živi djevojka koja svoju prirodnom ljepotom i dobrotom zasjenjuje njene kćeri. Kao kaznu za Pepeljuginu čistu dušu, maćeha je tjerala da radi najteže poslove. Pepeljuga je morala čistiti kuću, ribati podove, prati posuđe i brinuti se o svakom ćošku kući, dok su njezine sestre sjedile u luksuzu i uživale u bogatstvu. Spavala je u hladnom mračnom potkrovlju na tvrdom krevetu od slame, dok su sestre uživale u raskošnim sobama sa mekanim pernatim jastucima. Ipak, unatoč svim nepravdama i okrutnostima koje su svakodnevno nanosili, Pepeljuga je ostala vedra i puna nade. Iako su joj ruke bile izranjavane od stalnog rada, a tijelo umorno od cjelodnevnog čišćenja, njeno srce nikad nije posustalo. Uvijek je nalazila utjehu u tišini prirode, u mirisima cvijeća, u pjevanju ptica, u svakom trenutku kada bi se povukla u kutak kraj dimnjaka, gdje bi sjedila u pepelu i sanjarila o nečem boljem. Jednog dana, u dalekom kraljevstvu, stigla je vijest o velikom kraljevskom balu, koju priređuje kraljević. Na bal su pozvani svi ugledni ljudi, a kraljević je tražio nevistu. Naravno, Pepeljugine sestre bile su izvan sebe od uzbuđenja. Sati su prolazili u razgovorima o haljinama, o frizurama i cipelama koje će nositi. Svaka je pokušavala nadmašiti onu drugu, uvjerena da će baš jedna od njih osvojiti kraljevića. Pepeljuga je tiho posmatrala iz ugla dok je peglala njihove raskošne haljine i pomagala im oko pripremi. Srce joj je tiho čeznulo, ali nije se usuđivala ni pomisliti da bi mogla ići. Zašto bih ja, Pepeljuga, išla na bal? Nisam poput njih. Mjesto meni, koja spavam u pepelu, nije u kraljevskim palačama, govorila je sebi. Njene sestre, primijetivši tihu čežnju, rugale su joj se. Zar ti, Pepeljušo, misliš da bi mogla ići na bal? Smijale su se. Svi bi se smijali kada bi te vidjeli ovakvu prljavu i u starim krpama. Te noći, kada su sestre otišle na bal, Pepeljuga je sjela kraj pepela, tiho, plačući, dok su joj suze klizle niz lice.
tom trenutku soba je zasjela neobičnim svjetlom, a pred njom se pojavila njena Vila. "Zašto plačeš, draga moja?" upitala je Vila. "Voljela bih, kako bi voljela otići na bal", odgovorila je Pepeljuga kroz suze. "Ali nemam šta prikladno za nositi, niti način kako bi stigla tamo." Vila se nasmiješila i rekla: "Naravno da ćeš ići na bal. Samo mi vjeruj i poslušaj me." Potom je uzela čarobni štapić i sa blagim osmijehom uputila Pepeljugu u vrt. "Donesi mi bundevu." Zbunjena, ali puna povjerenja, Pepeljuga je ubrala najveću i najljepšu bundevu koju je mogla pronaći. Kada je donijela, Vila je dotakla svojim čarobnim štapićem, a bundeva se pretvorila u prekrasnu, sjajnu kočiju, zlatnu i ukrašeno najfinijim ukrasima. Zatim je Vila pogledala prema mišolovki u kutu. "Idi i donesi mi miševe iz zamke." Pepeljuga je podigla vratašca mišolovke, a Vila je jednim pokritom štapića miševe pretvorila u 6 veličanstvenih konja koji su blistali kao da su stvoreni od mjesečeve svjetlosti. Njihove sjajne grive vijorile su se na povjetarcu, a svaki korak kao da su plesali u zraku. "Nedostaje nam još kočijaš", rekla je Vila, i iz zamke izvukla velikog štakora kojeg je pretvorila u veselog kočijaša sa elegantnim brkovima i šeširom na glavi. Pepeljuga je gledala u nevjerici kako se njen san ostvaruje pred njenim očima. "Ali šta ću obući?" upitala je skromno gledajući svoje otrcane krpe. Vila se samo nasmiješila, podigla štapić i u trenutku Pepeljugina odjeća pretvorila se u najljepšu haljinu ikad viđenu. Bila je satkana od srebra i zlata, blistala pod mjesečevom svjetlošću, a dragulji na njoj svjetlucali su poput zvijezda na noćnom nebu. Na nogama su joj zasjele staklene cipelice, tako nježne i prozirne da su izgledale kao da su napravljene od čarolije same. "Idi sad", rekla je Vila, "ali zapamti, moraš se vratiti prije ponoći, jer tada će čarolija nestati, a sve će se vratiti kako je bilo." Pepeljuga je ušla u kočiju i odvezla se na bal. Kada je stigla, svi su zanimali od njene ljepote. Svi su se pitali ko je ova nepoznata princeza. No niko nije znao. Kraljević, vidjevši je, odmah je prišao i cijelu noć nije skidao pogled s nje. Plesali su zajedno, a Pepeljuga prvi put u životu osjećala se voljeno i sretno. No, kako je sad počeo otkucavati ponoć, sjetila se Vilinih riječi. Srce je ubrzano zakucalo, znala je da mora otići. "Moram ići", uzviknula je, otrgnuvši se od Kraljevića i pojurila niz dvoranu. Dok je trčala, osjetila je kako se čarolija počinje gubiti. Haljina je polako gubila sjaj, a kočija se na kraju pretvorila natrag u bundevu. Dok je bježala niz stepence, jedna od njenih staklenih cipelica skliznula je s njene noge. No nije se zaustavila da ju uzme. Kraljević je trčao za njom, ali jedino što je ostalo iza nje je bila mala prozirna cipelica. Podigao joj je i obećao sebi da će pronaći djevojku kojoj ona pripada. Sljedećeg dana Kraljević je započeo svoju potragu. Putovao je po cijelom kraljevstvu noseći cipelicu za sobom, isprobavajući je na svakoj djevojci koju je sreo.
no nijedno nije pristajala. Napokon je stigao do Pepeljugine kuće. Sestre su se silno trudile ugurati svoja stopala u sitnu cipelcu, gurale su, pritiskale, čak su pokušale sakriti bol dok su je nasilno navlačile. Ali cipela im nije pristajala. Kada je Pepeljuga obula staklenu cipelu, kraljević je pogledao ravno u oči. U tom trenutku, kao da je čitav svijet zastao. Njegovo srce, koje je već danima tražilo tajanstvenu djevojku s bala, sada je kucalo brže i jači. U Pepeljuginim očima prepoznao je onu istu dobrotu i ljepotu koja ga je osvojila te čarobne noći. Dok je gledao u nju, odjednom se dogodila čarolija. Umjesto starih pocijepanih drunjaka, Pepeljuga je sada nosila raskošnu haljinu. Blistavu poput srebra i zlata, ispunjenu draguljima koji su stajali poput zvijezda. Njena kosa, koja je do tada bila skupljena i skrivena, rasplela se i sijala poput zlatne svile, blistajući u svjetlosti. Njeno lice, sada čisto i rumeno, zračilo je ljepotom i nevinošću koju je kraljević vidio na balu. Bez oklivanja, kraljević je uzeo Pepeljugu za ruku. Srce mu je bilo ispunjeno radošću jer je napokon pronašao onu koju je toliko tražio. Ti si ta, šapnuo je sa osmijehom koji joj je odražavao duboku sreću. Zajedno su krenuli prema kraljevstvu, gdje su priredili veličanstveno vjenčanje, a Pepeljuga i kraljević su živjeli sretno do kraja života, ispunjeni ljubavlju i dobrotu. Stoga ne zaboravi, dobrota i lijepi maniri uvijek se isplate, bez obzira na to koliko se ponekad može učiniti da svijet ne vidi našu unutrašnju ljepotu. Ona će na kraju zasjati. Tvoj osmijeh može obasjati nečije srce, a ljubaznost koju pokazuješ drugima može promijeniti tvoj svijet. Jer kada njeguješ dobro u sebi, ona te vodi prema sreći i donosi radost i ljubav u tvoj život. Zanimljiva priča, zar ne? Da li znaš gdje stanuju velike želje malih ljudi?